Sljedeći pjesnik je Anton Kikaš iz Toronta. Anton. Uzet ću vam samo sekundu da kažem, ovu pjesmu koju ćete sad čuti, zaista Bog mi je podario. A o čemu se radi? Prije negdje mjesec dana ja sam u procesu zatvaranja mog projektnog biroa nakon 40 godina i bacam sve u smeće, staru arhivu, i onda u jednom trenutku kad sam htio da bacim jedan fascikl, kao da mi je Bog šapnuo, pa pogledaj unutra i nađem 3 pjesme, i od te 3 pjesme čućete sad jednu koja je trebala završiti u smeću, a ja sam toliko sretan da nije ipak završila. Naslov pjesme je Ponovo sama. Gledam kapljice kiše kako se stapaju i gube u oceanu mirnog mora, dok suze iz mojih očiju lagano teku i miluju mi lice. Sjedim nepomična kao da sam uz kamen prikovana i postavljam bezbroj pitanja, ali večeras nitko me ne čuje. Osjećam strah i suze koje još jače teku niz moje lice i sve dublje shvaćam, sama sam. Dozivam prijatelje i pitam koga da krivim, a tijelo sve više podrhtava, dok pokušavam obrisati suze, ali ni to mi ne uspijeva. Mrak se sve jače spušta, a iznenadna sjena na morskoj pučini daje mi novu nadu i napokon, zahvaljujući mjesecu, nisam više sama. I završavam stihovima: srce se ponovo raduje, a lice osmjehuje, moje biće blista od sreće, ali ne za dugo. Ostavio me i moj posljednji saputnik, ugasio se mjesec, a s njime i sjena, i ja sam ponovo sama. Samo bi još dodao, pitaju me prijatelji kako to da pišeš u ženskom rodu, a odgovor je dosta jasan. Kad napišem pjesmu, i ovo nije jedina koju sam napisao u tom tonu, ja onda upitam sebe da li to ženska ili muška osoba može ovako duboko interpretirati, i onda se odlučio sam da ipak to je ženski rod koji ovako duboko može osjetiti ljubav ili izgubljenu ljubav. Hvala vam.